Danas je u Bosni bilo umjereno, a ponegdje i pretežno oblačno vrijeme. U Hercegovini, zapadnim i sjeverozapadnim područjima i na planinama sunčano. Temperature zraka u 13 sati, Bjelašnica minus 9 stupnjeva, Kupres minus 2, Ivan Sedlo i Sokolac 1, Sarajevo 4, Livno 5, Bugojno, Gradačac, Srebrenica i Tuzla 6, Bijeljina, Jajce i Prijedor 7, Banja Luka, Doboj, Sanski most i Zvornik 8, Bihać, Drvar, Neumi i Zenica 10, Mostar i Trebinje 11 i Stolac 12 stupnjeva. Sutra u Bosni i Hercegovini prije podne malo umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Po kotlinama i uz riječne tokove moguća je magla ili niska oblačnost. Tokom dana mnogo oblačenje sa sjeverozapada. Vjetar slab do umjeren zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnja temperatura između minus 6 i 0, na jugu zemlje između 0 i 5, a najviša dnevna između 7 i 13, na jugu zemlje do 16 stupnjeva. U Sarajevu malo umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Tokom dana postupno povećanje oblačnosti. Jutarnja temperatura oko minus 3, a najviša dnevna oko 7 stupnjeva. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine, Smira Ahmović.